Poštovane Hrvatice i Hrvati, dobrodošli u Dnevnik bez cenzure. Ja sam Ivica Jonjić. Približava se komemoracija laži o Jasenovcu. Srbi i domaći izdajnici Jasenovac koriste sa svojom težnjom za velikom Srbijom. Jasenovac je potreban da Hrvatsku državu proglase genocidnom, zločinačkom i fašističkom. Preko laži o Jasenovcu, Srbi mogu osvajati Hrvatsku i raditi zločine kao što su ih radili od 1990. do 1995. godine. Jasenovac je bio radni logor i nije ubijeno milijun Srba i Židova, kako vam kažu, i lažu. U arhivi u Beogradu ima podataka koji govore o tome kako se u logoru Jasenovac ubijeno oko 1200 žrtava i umrli su prirodnim i raznim drugim bolestima. Tito je znao kako je Jasenovac laž i u Jasenovcu nikad nije došao. Autohtona Hrvatska stranka prava ove godine organizirano će u travnju mjesecu posjetiti Jasenovac, pomoliti se, zapaliti svijeće za sve koji su umrli i ubijeni od 1941. godine do 1953. godine. Na svom suđenju Andrija Artuković je rekao: iskopajte Jasenovac i tamo ćete pronaći moju vojsku, a ne Srbe i Židove. Zbog Zlate Đurđević, koju je Zoran Milanović želio za predsjednicu Vrhovnog suda Hrvatske, nastao je bratoubilački rat partizana i četnika, to jest Milanovića i Pupovca. Pupovac je okrivio Milanovića da je pokušao utjecati na mišljenje Kajtazija i Pupovca. Milanović mu nije ostao dužan i na svom Facebook profilu napisao je: srami se bijedniče, uživaj u nemoralno stečenim nekretninama u Preradovićevoj ulici u Zagrebu. Moja greška, trebalo je to prodati i podijeliti siromašnom srpskom narodu koji će procvast u Hrvatskoj kad se otarasi tebe i tvojih lopova. Dnevnice koje si naroljao kao moj promatrač u Europskom parlamentu, da si čovjek podijelio bi siromašnim ljudima, a ne kupovao kuće i stanove, a njih obasipao darovima onog čaršijskog ološa iz Beograda. Ološ su i Milanović i Pupovac, tvrde iz autohtone Hrvatske stranke prava. Hrvatice i Hrvati, hrvatski narode, u noćnim satima iznad vaših glava avioni bacaju otrovne čestice koje prodiru čovjeku u krvotok i pluća. Korona nije virus, već sredstvo manipulacije i laži zainteresirane farmaceutske industrije kojom vladaju Bill Gates i Soros. Nalaz uzet sa maske jedne osobe koja je tu istu masku nosila 8 sati je sljedeći. Na maski se nalaze streptokoki, stafilokoki, gram negativne bakterije, patogeni bacilusi itd. Oni koji traže nošenje maski direktno utječu na vaše zdravlje, suprotstavimo se nošenju maski. Japanski profesor filozofije i medicine izazvao je pomutnju u medijima kada je rekao da ovaj koronavirus nije prirodan. Da je prirodan, ne bi tako utjecao na cijeli svijet, budući se temperature razlikuju od zemlje do zemlje. Da je prirodno, utjecalo bi samo na zemlje sa istom temperaturom okoliša kao i Kina. Umjesto toga, širi se u zemlje poput Švicarske baš kao što se širi i u pustinskim područjima. Da je prirodno, širio bi se na hladnim mjestima, ali bi isto tako umirao na vrućim prostorima. Proučavao sam životinje i viruse 40 godina. To nije prirodno. Napravljeni virus je potpuno umjetan. Ako ovo što govorim je pogrešno, vlada može povući moju Nobelovu nagradu, rekao je Tosaku Honjo. Sestra bivšeg ministra graditeljstva, a sada saborskog zastupnika HNS-a Predraga Štromara, dobila je milijune kuna za nabavku maski. Rekli smo kako je maska štetna za zdravlje čovjeka, ali ako imate moćnog brata, veze i vezice, možete postati milijunaš u Hrvatskoj.
Naravno, takvi poslovi zagarantirani su samo privilegiranima. Štovane Hrvatice i Hrvati, ovo je bilo sve u dnevniku bez cenzure. Ako niste, promijenite skazaljke sata unapred za jedan sat. Neka vam je radosna i blagoslovljena cvjetnica. Hvala na pozornosti.